Pa gledajte, mislim da predsjednik u trenutku dok je predsjednik države ne može zauzimati bilo kakvu stranu tijekom izbora. Znači, on je predsjednik svih građana i on ne može zauzimati stranu, navijati, znači, utakmice Dinama i Hajduka za Dinamo. Ne može. On mora biti tu neutralan ili mora dati ostavku, pa onda ići u izbornu utrku ili jednostavno povući svoju kandidaturu. Treće nema. Sad vidjet ćemo u dogovoru s partnerima hoćemo li imati prigovor prema Ustavnom sudu, ali ajmo sačekati prvo i njihovu odluku.